Pozdrav i dobrodošli. U današnjem videu pokazat ću vam kovanicu 1 eura Republike Hrvatske. Republika Hrvatska je 1. siječnja 2023. zamijenila kunu eurom, koji je tog dana postao naša nova nacionalna valuta. Hrvatska je uvođenjem eura ušla u eurozonu kao 20. zemlja u kojoj je euro službena valuta. Svaka kovanica sadrži nacionalnu i zajedničku stranu. Zajedničku stranu kovanice dizajnirao je Luc Louis iz belgijske kraljevske kovnice. Tu možemo vidjeti dva spojena slova L, njegovi inicijali. Možemo vidjeti 12 zvijezda Europske unije, kartu Europe. Europe i apojen od 1 eura. Na nacionalnoj strani Kovanice od 1 eura, možemo vidjeti kunu sa šahovnicom u pozadini. Kuna je mali sisavac po kojem se zvala bivša nacionalna valuta, hrvatska valuta kuna. Kuna je tijekom povijesti Bila simbol početka trgovine i robne razmjene. U donjem desnom dijelu, kao što sam rekao, nalazi se šahovnica, godina 2023. te natpis. Hrvatska. Kovanica još Na kovanici još možemo vidjeti 12 zvijezda. Autori dizajna Su Javor Šunde, David Čemeljić i Fran Zekan. promjer ove kovanice Iznosi 23,25 mm, debljina je 2,33 mm i težina je 7,5 grama. Oblik je okrugao, prsten je zlatan, jezgra je srebrenasta. Sastav: prsten je nikal mjed, jezgra je bakar nikal. Obod kovanice je prekinuto nazuvčan. nadam se da vam se video Svidio, možete lajkati, komentirati, podijeliti i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!